U večerašnjem dnevniku donosimo. Predstavnici Primorsko-goranskog saveza na današnjoj su se konferenciji za medije osvrnuli na pitanje regionalizma, odnosno regija kao potreba Hrvatske motora razvoja. Pozabavili su se i posljednjim izjavama predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka, koji, kako smatraju u PGS-u, podržava tezu kako centralnu državnu kasu treba čvrsto držati u svojim rukama. Riječka turistička ponuda od danas je bogatija za još nekoliko itekako atraktivnih i prepoznatljivih novih riječkih suvenira. Predstavljeni su tako čajevi sa oznakom Izvorno Riječko, inspirirani arheološkim istraživanjima riječke povijesti, inovativne božićne i riječke mirisne čajne razglednice. U Policijskoj upravi Primorsko-goranskoj danas je predstavljena nova verzija aplikacije Sigurnost i povjerenje. Riječ je o aplikaciji za mobilne telefone putem koje građani mogu anonimno prijaviti događaje, i to slanjem fotografije, a od sada i slanjem videozapisa događaja na centralni portal MUP-a. Uz fotografiju ili snimku može se dodati i detaljan opis prijave. I do kraja dana vedro i hladno, temperature zraka niske, uvečer do 6, a u noći će se spustiti do 2 stupnja. Puhat će umjereni sjeveroistočni vjetar. Slično vrijeme i u srijedu, posvuda vedro. Temperature zraka kretat će se od 2 jutarnja do najviših dnevnih 10 stupnjeva. Uvečer do 8, a tijekom noći do najviše 4 stupnja. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočnjak. Predstavnici Primorsko-goranskog saveza na današnjoj su se konferenciji za medije osvrnuli na pitanje regionalizma, odnosno regija kao potreba Hrvatske i motora razvoja. Nakon 25 godina postojanja političkog regionalizma u Hrvatskoj, mi smo suočeni s činjenicom da nakon ovih izbora Hrvatska demokratska zajednica, njezin premijer gospodin Karamarko, pa iza njega europska zastupnica Ivana Maletić vraćaju priču na početak, proglašavaju regionalizam opasnom pojavom za Hrvatsku i tvrde da Hrvatska ne može imati regije. Naravno, to oni pokušavaju obrazložiti sa nekim argumentima koji definitivno ne drže vodu, a jedan od argumenata je da povijesno, politički i kulturološki Hrvatska ne može imati regije. Upravo suprotno, Hrvatska je povijesno zemlja regija, bila je kraljevina trojedna, Hrvatska politološki i politički apsolutno, na primjer, na svakim izborima bitno različito glasa od regije do regije zbog toga što postoje regionalne različitosti u Hrvatskoj koje ne sprečavaju nas da se svi osjećamo ili etnički ili u državnom smislu građani Hrvati, građani Hrvatske države i nismo ništa manje od onih koji pričaju suprotno. Naveo je Ivaniš i još jedan po njemu znakoviti primjer. A o kulturološkim razlozima, kao razlozima za reći ne regijama, zaista je smiješno govoriti, jer je kulturologija toliko regionalna u Hrvatskoj da u stvari mi imamo, da je hrvatska kultura, rekao bih ovako ja slobodno, zbir regionalnih kultura. Prema tome očekujemo da se zaista u vremenu koje dolazi ozbiljnije govori o regijama i da se konačno kaže istina. Oni koji su protiv regija žele da i dalje kontroliraju 90% hrvatskih financija, a oni koji su za regije žele da regije sa općinama i gradovima ne kontroliraju samo 10%, nego da kontroliraju najmanje 25%, po mogućnosti 30%, što je stav hrvatskih regionalnih stranaka i Istarskog demokratskog sabora i Primorsko-goranskog saveza i Liste za Rijeku. I u stvari borba je oko financija i naravno da će ta borba još potrajati određeno vrijeme, ali su i ovi izbori pokazali da se bez regionalnog pristupa neće moći dalje upravljati sa Hrvatskom i zbog toga nismo mogli odoliti da ne damo s naše strane jedan crveni karton gospodinu Karamarku i HDZ-u koji ima toliko povijesno zastarile stavove o regionalizmu. Temu regionalizma spominjali su kao koalicijski partneri sa IDS-om i Listom za Rijeku i u predizbornoj kampanji za parlamentarne izbore, u kojoj su, kako kažu, polučili dobre rezultate, ulaskom 3 zastupnika u Sabor. A još je važnije da smo zapravo osvijestili dio hrvatske javnosti o važnosti onoga o čemu danas želimo progovoriti. To je decentralizacija i regionalizacija Hrvatske. Kada smo izašli s tim projektom i planom kao osnovnim temeljnim političkim programom ove koalicije, ni u snu nismo slutili i vjerovali da će se dogoditi ono što se je dogodilo. Naime, da će se naći ljudi koji će takvu našu političku platformu ocijeniti
u političkom smislu toliko retrogradnom da nas vraća u 19. stoljeće. Međutim, to se je nažalost dogodilo. To se je dogodilo kroz ocjenu čelnog čovjeka najveće hrvatske političke stranke, gospodina Karamarka, koji je glatko izjavio da regionalizacija Hrvatske vodi u 19. stoljeće. On kao student nezavršeni prava i kao diplomirani povjesničar mora znat, a ako ne zna onda je to tragedija, da je 19. stoljeće stoljeće stvaranja nacionalnih država, da od velike francuske revolucije 1789. pa preko ujedinjenja Italije 1861. ujedinjenja Njemačke 1871. nakon gušenja Pariške komune i svega skupa, traje proces konstituiranja nacionalnih država koje se u osnovi konstituiraju kao snažne centralističke nacionalne države Europe, pri čemu ni velika carstva od austro-ugarskog, ruskog, otomanskog ne zaostaju u takvim naporima da stvore jake nacionalne države. Napomenuje Buturac još jedan po njemu važan detalj u cijeloj priči o regionalizmu u Hrvatskoj. Upravo ovakav regionalistički pristup omogućava neusporedivo više demokracije, neusporedivo efikasnije upravljanje u lokalnoj upravi i u državnoj upravi u cjelini i da su to te prednosti koje treba uvažavati. I ono što je posebno važno, a u političkom smislu je naprosto neshvatljivo da čelnik stranke koja se hvali da je Hrvatsku uvela u Europsku uniju to zaboravlja, da se u okviru nadnacionalnih struktura kao što je Europska unija, gdje se države neminovno odriču jednoga dijela svoga suvereniteta, upravo kroz suradnju regija i svega ostaloga, ostvaruje jedna neusporedivo harmoničnija i dinamičnija protočnost ideja, ljudi, dobara, razmjena svega ostaloga, nego što je to moguće u jako centraliziranim državama. To su razlozi zbog kojih želimo upoznati i upozoriti hrvatsku javnost da na ovakav način naprosto je neprimjereno govoriti o regionalizmu, a uvažavamo pravo gospodina Karamarka da se ponaša u skladu s Machiavellijevom tezom da cilj opravdava sredstvo. Međutim, on u ovoj varijanti ili ne zna te stvari ili laže, da grubo kažemo ili da budemo nježni, ili ne govori istinu, a nijedno ni drugo nije dobro za političara njegovog kalibra. Riječka turistička ponuda od danas je bogatija za još nekoliko itekako atraktivnih i prepoznatljivih novih riječkih suvenira. Predstavljeni su tako čajevi sa oznakom Izvorno riječko, inspirirani arheološkim istraživanjima riječke povijesti, inovativne božićne i riječke mirisne čajne razglednice. Danas smo recimo odlučili predstaviti dva tipa vrlo zanimljivih suvenira koji već neko vrijeme i egzistiraju u našem gradu. Dakle, to je kolekcija vrlo zanimljivih čajeva sa imenima koji su itekako vezani uz riječku prošlost ili riječku sadašnjost i koji zasigurno mogu biti jedan izuzetno zanimljiv suvenir ne samo za posjetitelje Rijeke, nego jednako tako jedan zanimljivi proizvod i za građane Rijeke i mislim da je cijela ta priča o čajevima izuzetno lijepo osmišljena, bez obzira da li želimo samo kupiti neki čaj sa zanimljivim riječkim motivom, odnosno imenom, ili taj čaj probat, popit čaj ili neki drugi proizvod u prostoru koji dakle vodi ista tvrtka. I siguran sam da su to i brojni posjetitelji Rijeke prepoznali kao nešto zanimljivo. Riječ je o novim suvenirima koji dostojno mogu predstavljati riječku kulturnu baštinu. Pri turističkoj zajednici već niz godina djeluje povjerenstvo koje odabire dvije kategorije suvenira, to su izvorno riječki suveniri i suveniri osobite kvalitete. I drago mi je da smo praktički, kao što je gradonačelnik rekao, od jako malo suvenira danas došli na preko 200 certificiranih suvenira koji su prošli našu kompletnu komisiju, gdje smo dobili zaista izuzetno kvalitetne i inovativne suvenire koje, vjerujem, će mnogi koji dođu u naš grad uzeti kao suvenir u svoju zemlju, a vjerujem da će mnogi Riječani
upravo iskoristiti možda ove blagdane koji su pred nama i pokloniti svojim najmilijima, odnosno svojim prijateljima nešto iz te palete originalnih riječkih suvenira, pa ih ja ovim putem i pozivam da upravo iskoriste ove blagdane da poklone nešto riječko, nešto autohtono, izvorno i da na taj način evo, i pomognu cijelu jednu proizvodnju koju je pokrenulo niz riječkih tvrtki koji se bave izradom suvenira. Riječki čajevi dio su bogate ponude manufakture samovar tvrtke Paparisol i izravno proizlaze ili su nadahnuti arhivskim istraživanjima riječke povijesti. Kako mi smatramo da je zapravo neizostavan dodatak svake zdrave prehrane čaj, a i kao Riječani iznimno volimo sam grad i njegovu povijest, odlučili smo to dvoje spojiti odjedno i nekako je nastala ta naša riječka čajna priča kojom se trudimo ispisati povijest rijeke u šalici čaja. Dakle, naša manufaktura, samovar, još uvijek smo manufaktura, u ponudi ima više od 250 proizvoda potpuno prirodnih porijekla iz cijele Hrvatske, ali i iz cijeloga svijeta, ali ono čime se iznimno ponosimo su upravo naši čajni suveniri, prvenstveno riječki čajni suveniri, upravo koje danas predstavljamo, koji su dobili oznaku izvorno riječko. Osim nas, kako imamo dvije trgovine, jedna je u Užarskoj ulici u Starom gradu i nju tokom cijele godine posjeća dosta turista i vrlo često se događa, odnosno redovito, da kao uspomen ili kao nekakav originalan poklon koji će ponijeti kući, odabiraju upravo riječki čajni suvenire. Podmetače za potpadelu izradio je riječki obrt Glagoljica u drvu. Autor je još kao dijete u Juran dvoru upoznao glagoljicu na Bašanskoj ploči i s vremenom su se počele stvarati i neke nove ideje. Glagoljica mi se generalno dopadala, probavao sam to pisati, crtati, čitati, svašta nešto. A drvo kao materijal je došlo nešto kasnije, materijal mi se dopada, počeo sam razmišljati kako tu glagoljicu smjestiti na nešto drveno, počeo sam nešto raditi, nešto što je izgledalo kao škart dolazilo je kući i to smo koristili da stavimo pod lonac, pod padelu, ne, kako smo govorili doma, i to je eto tako i dobilo naziv za pod padelu. U početku je to sve bilo bojeno s međom bojom, neke ideje su bile da se to boji nekim življim bojama, pa su sad evo ovdje i te življe boje, međutim dogodilo se i to da se to već manje koristi za potpadelu, a ljudi to vješaju na zid, što je šteta jer to je definitivno za potpadelu, to me ime to govori, ne? U policijskoj upravi Primorsko-goranskoj danas je predstavljena nova verzija aplikacije Sigurnost i povjerenje. Riječ je o aplikaciji za mobilne telefone putem koje građani mogu anonimno prijaviti događaje. Sa jučerašnjim danom ta je aplikacija od strane Ministarstva unutarnjih poslova nadograđena, tako da građani osim fotografija koje su do sad slale policiji mogu slati i kratke video snimke. Princip rada je isti, ako građanin zamijeti nekakav događaj za koji smatra da treba izvijestiti policiju, on će na svom mobilnom uređaju procijeniti da li će se raditi o fotografiji ili snimci, to snimiti i istim principom poslati prema policiji. Nekoliko savjeta građanima kako se to sve može obaviti, a da informacija na najbolji način dođe do djelatnika policije. Građani prije nego što budu mogli obaviti snimanje, morat će izvršiti ažuriranje te aplikacije, tako da će im se onda na ekranu pojaviti dva prozorčića, jedan označava fotoaparat, drugi kameru, i pritiskom, odnosno odabirom i pritiskom na pojedini prozorčić, on će ovisno o tome ili snimiti video uradak ili će snimiti fotografiju i jednostavno onda poslati to prema policiji, koja će nakon što to zaprimi pogledat, vidjeti ako ima i ako je to interesantno za policiju, putem e-mail adrese to proslijediti na policijsku postaju koja će dalje postupati po navedenom događaju.
Voditelj operativno-komunikacijskog centra Policijske uprave Primorsko-goranske to je i dodatno pojasnio. Do sada je Policijska uprava Primorsko-goranska ukupno zaprimila 226 dojava građana u obliku fotografije. Od tog broja 181 dojava je od strane policije prihvaćena i proslijeđena na daljnji rad prema nadležnim policijskim postajama. A svoje riječi potkrijepio i statistikom. Na razini MUP-a ta brojka dostavljenih događaja iznosi 2812, 806 ih je odbijeno, znači nakon što je policija zaprimila, policija je procijenila da nema daljnjeg, da policija nije zainteresirana za daljnje postupanje, tako da smo takve dojave odbili i arhivirali i nismo po njima dalje postupali. Ove subote, 21. studenog, u Hrvatskoj se 7. godinu za redom obilježila Europska noć kazališta, u kojoj su djelovalo više od 80 institucija u 42 grada. Među njima je tradicionalno Istarsko narodno kazalište Gradsko kazalište Pula, u kojem su bile izvedene dvije predstave. U 18 sati predstava dramskog studija Istarskog narodnog kazališta pod nazivom Naša Antigona, dok je u 20 sati na redu bila 7 mjeseci nakon repriza predstave Gorana Prodana i čakavske scene INK Rinimo ga naprijed, čiju režiju i scenografiju potpisuje Jasminko Balenović. Evo, što očekujete od večerašnje predstave? Očekujem da ćemo se dobro zabaviti, znam da je komedija i već sam gledala premijeru, tako da idem ponovo. Slogan novogodišnje Noći kazališta glasio je bitni ili nebitni. Mislim da će svatko od posjetitelja ocijeniti da li smo zapravo bitni ili nismo bitni, a svojevrsni je to kad maknemo ovaj N u zagradi, biti ili ne biti, Šekspirov poznat svjetski slogan. Dakle, mislim da je kazalište, ali nećemo sad o tome, na nekakvoj vjerojatnoj prekretnici. Imamo puno kazališta, puno produkcija, mala smo država. Karte su te večeri bile po 30 kuna, po diskontnoj cijeni, a uprava kazališta bila je zadovoljna brojem posjetitelja jer su sve stolice bile popunjene. Unatoč lošem vremenu, pronašlo se te večeri u kazalištu preko 600 građana. To je jako lijepa ideja, ja inače dolazim često u kazalište, tako i na noć kazališta, pa evo sad sam dovela i mamu i prijateljice i tako. Redovito dolazite u kazalište? Redovito imam pretplatu. Da, tako da sam uvijek. Što mislite o repertoaru? Pa, repertoar je ovako, ima i za starijih, ali više ima za mlađih i tako. Zadovoljni ste? Pa je, jesam uglavnom. Dobro, Pjeru, mogu ti dati malo vremena da se opravdaš, ali ne puno vremena. U podružnici Oraha Pula danas su na tiskovnoj konferenciji govorili predsjednica Dragica Pršo i član gradskog foruma Vlado Šegon. Tema konferencije bila je važnost mjesnih odbora, čija uloga prema mišljenju Oraha nije iskorištena na pravi način. Poručili su i kako se IDS zalaže za decentralizaciju na pulski način. Mi se pitamo da li se na kojoj razini IDS želi ići, hoće li ići i do jedinice mjesnih odbora. Jer ako ćemo se složiti svi, decentralizacija mora biti na svim razinama upravljanja i odlučivanja. Znači od države do jedinice lokalne samouprave do mjesnih odbora. A trenutno mjesni odbori služe ruku na srce samo za predizborne igrice, nemaju apsolutno nikakvu ulogu, ni u kvartovima, ni u samom gradskom vijeću kao savjetodavno tijelo ne postoje. Gospodin Šegon, koji je i sam predsjednik mjesnog odbora Nova Veruda, naveo i nekolicinu primjera iz kojih se može primijetiti kako gradsko vijeće ne cijeni rad mjesnog odbora i ne uvažava njihova mišljenja ni prijedloge, a jedan od primjera je upravo i posljednja sjednica gradskog vijeća na kojoj su donesene izmjene i dopune osnova pravila mjesnih odbora. Iako je oporba tražila da se to makne iz dnevnog reda i da se uključe same mjesni odbori u tu izmjenu i dopunu, gradsko vijeće je to odbilo sa svojom većinom, što smatramo recimo nedopustivim, jer ako se to tiče mjesnih odbora, onda su mjesni odbori trebali biti uključeni u samu izmjenu i dopuna tih istih pravila.
Dodao je Šegon i primjer općine Gradec kada je njihova načelnica u 9 mjeseci uspjela dugovanja općine koji su iznosili 2 miliona i 300 tisuća kuna smanjiti i to na način da su iz proračuna za mjesne odbore izdvojili 800 tisuća kuna. Tada su građani iz proračuna kupili materijale, a vlastitim su radom gradili ceste, uređivali vrtiće i sl. Kao rješenje da mjesni odbori dobe veću ulogu u gradu Puli, iz Oraha vide prije svega uključivanje građana u izbore za mjesne odbore, zatim izmjenu statuta i poslovnika grada Pule, veća financijska sredstva za mjesne odbore i decentralizaciju mjesnih odbora. Kako bi se to ostvarilo, potrebna je suglasnost većine mjesnih odbora, odnosno njih 8 od postojećih 16 koliko ih djeluje na području grada Pule. Evo nekoliko riječi o vremenu. Na području Kvarnera tijekom cijeloga dana vedro, vjetrovito i prohladno. U 13 sati Rijeka 7, Malinska i Mali Lošinj 11, Rabi Senj 12 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1022,9 hektopaskala, vlažnost 52%, puše slab sjeveroistočni vjetar. I do kraja dana vedro i hladno, temperature zraka niske uvečer do 6, u noći će se spustiti do 2 stupnja. Puhaće umjereni sjeveroistočni vjetar. Slično vrijeme i u srijedu, posvuda vedro. Temperature zraka kretat će se od 2 jutarnja do najviših dnevnih 10 stupnjeva. Uvečer do 8, a tijekom noći do najviše 4 stupnja. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočnjak. I četvrtak bez promjene, posvuda na Kvarneru vedro. I temperature zraka neće se značajnije mijenjati, od jutarnjih 5 do najviših dnevnih 8 stupnjeva.